Cerna Zvonimir Lalić i zastavu žetvenih svečanosti Marijan Berač. Dobar dan, dobrodošli momci, veliki pljesak za njih. I prvo se predstavlja, kao što smo rekli na početku, domaćinski kud i na kraju domaćinski kud na neki način iz općine Cerna. Na kraju će biti Šiškovci, na početku je Kulturno-umjetničko društvo Tomislav iz Cerne. Djeluje od 1975. godine pod ovim imenom, ali početci kulturno-umjetničkog rada u Cerni datiraju još iz 1932. kada je osnovan ogranak seljačke sloge. KUD je naravno osnovan sa svrhom kulturnog obrazovanja i uzdizanja svojih članova, ali i šire javnosti. Veliki naglasak imaju na mlade naraštaje i evo sigurno možete zapljuskati ovim njihovim malim čuvarima baštine i tradicije. Ima ih skoro 200 u ovome KUD-u, blizu su brojke. Izvorna grupa, plesna i pjevačka sekcija, 2 dječje sekcije, škola tambure i škola pjevanja, to su sve dijelovi ovog KUD-a koji se može podičiti i titulom 2008. godine dječja grupa proglašena je najboljom u Vukovarsko-srijemskoj županiji. A sada ih poslušajmo, KUD Tomislav iz Cerne. I još im slobodno zaplješćite, posebno onim malima koji su na početku ove njihove kolone bili. A pljesak se može protegnuti i za naš sljedeći prvi gostujući KUD ove godine. Evo, djevojke će prvo malo zapjevati da se predstave. Prvi puta su u Cerni, pa još jedan veliki pljesak za Kulturno-umjetničko društvo Kamanje iz Kamanja. 25 aktivnih članova, 10 podupirućih i 10 djece, umjetnički voditelj Dražen Makarum, trenutna predsjednica Marsela Rajković-Matešić, kontinuirani rad od 20 godina iza njih, ali mali je rad, a veliki rezultati. Brojne smotre i manifestacije na kojima su redoviti sudionici, a čak su nastupali i u Kanadi 2018. godine s pjesmama i plesovima kamanjskog kraja. U njihovom mjestu Kamanju tradicionalno organiziraju izložbu pisanice i ručnih radova, obilježavaju proštenje u rujnu ime Marijino i priređuju koncert prigodom bogojavljenja ili Sveta tri kralja. Još jedan pljesak za KUD Kamanje iz Kamanja. Ako ne znate gdje je Kamanje, Karlovačka županija, granica sa Slovenijom, pa evo možete se poslije malo informirati, a oni su se sada dostojno predstavili. Kao i naše drugo kulturno-umjetničko društvo, ove godine gost ceranskih žetvenih svečanosti. Rusini su to iz Hrvatske, najviše naseljeni upravo u mjestu iz kojega dolaze. I u našoj županiji nalaze se naravno Petrovci. Rusini u Hrvatskoj tamo imaju kulturno-umjetničko društvo nazvano Joakim Hardy, a inače dolaze sa zapadne strane Karpata, nisu iz Rusije kako netko misli iz imena Rusini, nego je taj dio bio u sastavu Austro-Ugarske, tako da su se mogli kretati i preseljavati po cijeloj ondašnjoj državi. Dio njih došao je i u Hrvatsku, u Petrovcima, kažem, velik dio stanovništva većinski čine upravo Rusini. 1926. okupljen je u KUD Joakim Hardy, ovaj KUD ovo ime nosi od 1950. godine, naravno djeluju na očuvanju rusinskih običaja kroz folklornu, glazbenu, kazališnu i pjevačku sekciju. Već 52 godine njihov voditelj je Zvonko Kostelnik, diplomirao je koreografiju u Kijevu, sve je to sigurno dobar znak za ono što Rusini ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji rade. Još jedan pljesak za Rusine koji su prošli KUD Joakim Hardy iz Petrovaca. A sljedeći su nam Rešetari, kulturno-umjetničko društvo koje dolazi iz istoimenog mjesta, iza sebe ima bogatu tradiciju 70 godina djelovanja, osnovani 1946. Zaplješćite ovim neobičnim njihovim nošnjama, kod nas nisu uobičajene i zorno prikazuju upravo bogatstvo njihove tradicije i kulturne baštine kao i ovog tradicijskog ruha. Brojni KUD koji ima i brojne sekcije, folklornu, tamburašku, dječju, a ponose se i ženskom pjevačkom grupom koja će vam sad malo i zapjevati. Ponose se smotrom folklora Slavonac sam, time se ponosim, kao i manifestacijom Rešetarima za Božić.
Imaju malu školu tambure i školu folklora. Pozdravljamo KUD Rešetari iz Rešetara. Evo, oni su već započeli sa svojim prepoznatljivom koreografijom. Na poziv KUD-a Tomislav iz Cerne rado su se odazvali već sada prijatelji Meksikanci, folklorni balet Citlacotl. Dolazi iz grada sa 2 milijuna stanovnika koji se nalazi bili blizu granice sa Teksasom USA i trenutno su na europskoj turneji koja je počela 1. srpnja u Makedoniji. Cerna im je zadnja destinacija. Ovaj folklorni ansambl dio je sveučilišta Autonoma de la Laguna i kulturni su ambasadori Meksika kroz živopisan izraz tradicionalnog plesa. Sinoć ste imali sigurno jedinstven događaj kada ste nazočili njihove 4 koreografije su predstavili. Svaka je, mogu reći, bila ljepša od ljepše, kao i kolorit boje, posebice ženskog dijela njihovih čikas, kako ih oni zovu. Evo, tu su i njihovi marijači, prepoznatljivi sa svojim sombrerima. Pozdravimo još jednom velikim pljeskom prijatelje Meksikance. Vjerujem da će mnogi od vas podijeliti ove fotografije na društvenim mrežama i uistinu biste trebali to učiniti, jer Cerno se može ponositi time da su kod njih nastupali Meksikanci. Hola! Već nam pjevaju zvonki glasovi članica Kulturno-umjetničkog društva Posevac iz Vrbanja. Pozdravljamo ih velikim pljeskom. Dobrodošli u Cernu. KUD koji se diči 100-godišnjom tradicijom, aktivno se bave očuvanjem tradicije baštine svoga kraja. Imaju više sekcija, posebice ističu dječju, tamburašku i odraslu, a više o njima čućemo prije njihovog nastupa na pozornici. Još jedan presak za susjede iz naše Vukovarsko-srijemske županije, KUD Posavac iz Vrbanje. Evo, kažu da ste ih prepoznali po govoru. Oni dolaze iz Novih Perkovaca, riječ je o KUD-u Perkovčani, osnovanom relativno prije nekog kratkog vremena, ali ih je jako velik broj. 2017. godine okupili su se u ovaj KUD koji broji 80-ak članova, od toga 40-ak je aktivnih u 3 skupine, folklornoj, ženskoj pjevačkoj i muškoj pjevačkoj skupini. Iako su mladi, brojna priznanja su iza njih. 2018. proglašeni su najizvornijim KUD-om Đakovštine. Poslušajmo Perkovčane! Valja reći da ove godine imaju posebnu čast predstavljati đakovačke vezove i sam kraj Đakovštinu na 32. susretu hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina u Bjelovaru. Još jedan pljesak za Perkovčane. A evo nam i KUD-a koji se posebno ponosi njihovim prepoznatljivim snijeg bijelim nošnjama koje nose njihove djevojke. Oni su kulturno-umjetničko društvo Elizabeta iz Jalžabeta, osnovani 1996. kako bi sačuvali pjesme, plesove i običaje žitelja općine Jalžabet. Više od 750 nastupa diljem Hrvatske i inozemstva je iza njih. 5 puta su bili i gosti državne smotre izvornog folklora Vinkovačke jeseni, a danas ih je oko 70. Posebnost društva je i karakteristična nošnja koju smo spomenuli, a koja je stara oko 170 godina. Predstavljaju dakle Varaždinski kraj, a svake godine organiziraju 3 manifestacije: adventski koncert, uskršnji koncert
i međunarodnu regionalnu smotru folklora Šlingani dani. Intenzivno se bave istraživanjem starinskih običaja, pjesama i plesova od kojih su sastavljene sve njihove koreografije. Još jednom ćemo pozdraviti velikim pljeskom prijatelja iz Varaždinskog kraja Kud Elizabeta iz Jalžabeta. A taj kraj iz kojega dolaze, kraj je Brodsko-posavske županije, općina Rešetari, selo Drežnik iz kojeg dolazi istoimeno kulturno-umjetničko društvo, osnovano 1999. sa 50 aktivnih i 20 potpornih članova. Da bi se za njih čulo i izvan njihovog kraja, pobrinuli su se tako što su snimili 2 dokumentarna filma o običajima sela Drežnik, a to su U Drežniku na Svisvete i Poklade u Drežniku. Snimili su i nosač zvuka sa izvornim pjesmama i šetanim kolima pod nazivom Ali je lipo u našemu kraju. Pozdravljamo Kud Drežnik iz Drežnika! I evo posljednje vesele skupine ovogodišnje povorke kulturno-umjetničkih društava dolazi iz vaše općine, iz naravno Šiškovaca. Pozdravljamo Kud Slavko Janković iz Šiškovaca, osnovan je još 1935. ali tek 70. godina s ozbiljnijim pristupom folkloru. Od 1974. godine nose ime po etnomuzikologu, pravniku i glazbenom pedagogu Slavku Jankoviću, koji je po majci bio iz Šiškovaca. Evo upravo Slavku Jankoviću u čast, svake prve subote u rujnu društvo organizira smotru svatovskih običaja i napjeva, a evo Šiškovća nas najavljuju se s bećarcem Kud je Slavko, a Šiškovci selo, dođi Diko, bit će nam veselo, Kud Slavko Janković iz Šiškovaca. Pozdravite svoje sumještane, Šiškovčane. Joj, ako ta prikolica se prevrne, Franjo, siđi brzo. Bravo. Predsjednik Kuda Tomislav iz Crne, Franjo Lajn-Weber, ajmo izvapljiskati i njemu, puno je trebalo organizacije. Vidite da ima i ovo pomagalo, moderno čudo.